Za Narod HR govori zastupnica Marija Selak-Raspudić. Zastupnice, što kažete na jučerašnje obilježavanje obljetnice u Vukovaru i poruke koje dolaze od Plenkovićevog koalicijskog partnera Milorada Pupovca? Dakle, prvo je potrebno reći da je za nas jedan važan dan u kojem se sjećamo žrtve Vukovara i Škabrnje. Ono što je osobito važno je podsjetiti se zašto uopće postoje takvi dani i činjenici da sada konačno imamo priliku i kao blagdan doživjeti ono što je u kolektivnoj memoriji odavno prisutno kao takvo, a to je svečano i dostojanstveno obilježavanje ovog datuma. Što se tiče načina na koji je on obilježen jučer, dakle, ti procjepi u vremenu, dani koji se sjećamo važnih povijesnih trenutaka, koji nas uzdižu iznad naše vlastite ekonomske egzistencije i približavaju našoj nekakvoj zajedničkoj kolektivnoj povijesti, trebao bi biti obilježen na dostojanstveni način. No, samo obilježavanje bilo je sve osim toga. Naime, riječ je o tome da sve više svjedočimo u posljednje vrijeme jednom procesu u kojem svaki državni dužnosnik ponaosob ima potrebu izmisliti novi protokol mimo protokola, zaboravljajući pritom da je on taj koji kao državni dužnosnik utjelovlja protokol i da protokol postoji zbog njega, pa možemo cinično primijetiti da sada svjedočimo situaciji u kojoj će uskoro možda biti potrebno dodati još više blagdana, još više praznika kako bismo zadovoljili potrebe svih državnih dužnosnika, jer očito više nije moderno biti na pravom mjestu u pravo vrijeme. Dakle, sav ovaj način obilježavanja zapravo se sveo na nekakvo trenovsko treniranje vlastitog ega, mnogo više nego za pokazivanje toga što bi ovo trebalo biti, a to je odavanje pijeteta žrtvama. Druga stvar koja je naravno zasjenila ono što se dogodilo u Vukovaru i Škabrnji je činjenica da je ta situacija poslužila više kao nekakvo moraliziranje, kao trening onima koji žele profitirati na nezavisnoj epidemiološkoj situaciji, brojeći slobodne korake i još više slobodne udisaje, ili možda i nekakvi znanstvenici koji počesto dolaze i odlaze iz Hrvatske i misle da se njihov autoritet sada treba proširiti izvan njihove struke. Dakle, mnogo smo više govorili o tome tko smije i kako smije disati, nego što smo govorili o onome što je trebalo biti u fokusu jučer.